Jedno popodne proveli smo u ugodnom društvu sa Minom Arapović. Dobrodošli na naš novi video. Evo, s nama je Emina Arapović, pjevačica. Evo, pa nek vam se Emina predstavi ukratko, a ja ću dalje postavljati pitanja ukratko kako će se ona predstavljati. Evo, pozdrav svim gledateljima, slušateljima. Evo, kao što je gospodična rekla, ja sam Emina Arapović, pjevačica, već nekih 19 godina, ono što se zna, jeli, javno, što reći, još uvijek sam tu, još uvijek pjevam, još uvijek obožavam to što radim, svaki vikend sa svojim bendom Showtime nastupam, diljem Lijepe naše i život je lijep. Počela si sa preko Supernova Music Talenta još prije 19 godina. Da, to je to. I gdje si još, jesi još u kojem show nastupala osim toga? Nastupala sam 2009. u Zvijezde sa zvijezdama na OBN-u. I u principu imala sam dva nastupa na Dori. Dosta tih festivalskih nastupa diljem Hrvatske i bivši radijski festival i splitski festival na kojem sam i osvojila glavnu nagradu 2007. čini mi se da je to bilo ovoga ili 2004. ko će sad više zapamtiti, to je 100 godina već traje karijera. Uglavnom, na Zagrebačkom festivalu sam bila prije 2019. zadnje. Na CMC festivalu sam nastupala više puta. Tako da, ne znam, festivali poput Međimurskog festivala, Požege i tako dalje i tako bliže. Radila sam i za Croatia Records i za Dancing Bear, trenutno radim za Menart. Zadnji single koji je u peti mjesec ove godine izdan, Pravi frajer, je upravo u izdanju Menorta. Marko Tomasović je napisao tekst i glazbu te pjesme i ovoga, snimali smo spot na području Lučkoga aerodroma Lučko. I ovoga, evo, ovim putem bi se htjela zahvaliti Ani Borić na organizaciji svega, ona je naša izvršna producentica. I zapravo sada bi kroz tjedan dana, dva, trebala snimiti i novu pjesmu ispod. A kad je nastala ljubav prema pjevanju, je li to već od malih nogu ili...? Pa ja sam jako mala bila, čak se ni ne sjećam, a postoje videokazete. Na kojima ja kao klinkica, ne znam, od 4-5 godina pjevam sve živo. Znači, pjevala i si pleše, vjerojatno nekad prije u crkvenom zboru, pretpostavljam, kad se već tako rano pa, rodilo. Ja u principu svaki zbor u koji sam, i školski zbor i crkveni zbor u koji sam došla, bilo je ok, čuli su me, dobro, ti ćeš pjevat lead vokale, ti ćeš biti solista, i ti ćeš u studiju snimit sve vokale za cijeli zbor. Prilike tako je uvijek bilo. Jer zapravo nikad nisam imala neki stage fright. Nisam se nikad bojala javnih nastupa, tako da čim bi me čuli, vidjeli, ono bi me gurnuli onako naprijed. Ok, ti ćeš naprijed biti. Odmah materno krštenje. Što meni ono nikad nije bilo. Nikad mi je to zapravo nije bilo krivo, jer jednom sam, znači, sa zborom sam nastupala, ok, jesam bila ja u prvom redu, međutim, bilo mi je tjesno i kako je pozornica bila mala, znači, to neću se nikad zaboraviti, jer se moja majka smijala toliko da je čitao pol u školi odjekivao. Bilo mi je tjesno i ja sam ovako samo laktovima napravila, jedno su ovi što su sa strane bili popadali spine, da si ja napravim mjesta da se vidim i čuje. Jesi ikad imala kakvu, znači, išla u školu pjevanja ili kod neke
negdje u, recimo, kod, da si imala privatne satove pjevanja? Imala sam privatne satove, znači profesorica Sanja Ercegu-Rekal u Splitu mi je davala instrukcije neke 2 godine, tako da zapravo sve, tehniku me je ona naučila. A to je vezano kako si postala pjevačica, znači nakon Music Talenta bilo, ne, ili još to je bilo prije, to je bilo prije, jer sam ja već tada imala bend i nastupala svugdje. Međutim, kad su se gaže postale učestale, kad su gaže postale učestale, ja sam promukla. I onda sam shvatila da zapravo trebam pomoć da bi mogla pjevati stalno i da bi, no, da bi jednostavno morala da nekakvu tehniku imati da ne bi ostala dalje bez glasa. Ja? I budući sam se cijeli život družila sa muzičarima, sa ljudima koji su se s time bavili, jednostavno, oni su mi odmah rekli, znači, u čemu je problem, tako da sam ja odmah tražila kome ići na instrukcije. Jedna časna sestra je zapravo, prvo su me poslali njoj i kad je prošla ljestvicu ovako sa mnom, kad sam malo zapjevala, onda je rekla, ja te nemam što naučit, mislim da tebi treba profesionalac. I nam je dala, znači, broj od Sanje, gospođe Sanje, koju sam zahvalna dan danas na svemu. I to je nešto najljepše i najbolje što sam naučila. Stalno spominješ bend, to je tvoj bend, to si ti osnovala bend? Ili kako je došlo do osnivanja tog benda? Bend je osnovan prije mene, dosta dugo, međutim ja sam došla u gotov band, nedavno. Prije toga sam sa drugim bendom Apokalipsu nekih 8 godina pjevala. I ona za vrijeme ove korone svega jednostavno se dogodila u svim bendovima ta nekakva rošada, preraspodjela. I zapravo sam došla u bend gdje gitaristu Dragomira Herendića znam od kako sam došla u Zagreb, znači već 19 godina i surađivali smo i prije, on je neke pjesme radio, snimao gitare na pjesmama i znamo se i sa festivala i sa razno raznih evenata i tako to. Tako da kad su me zvali bend, kad zvali u bend i kad sam vidjela ko tamo svira, to je to. Evo, ja mislim da je... Pa dobro, gdje je tvoj prvi nastup? A da. Oj, moj prvi nastup. I oj, čekaj da se sjetim. Prvi nastup... Prvi nastupi su bili, znači, u školskom kolu. Uh-huh. Moje osnovne škole u Kašta Starom. Da li je to bila pjesma od E.T.-a? Kako ljubav umire i kad, ne mogu se sjetiti kako se zove pjesma, znam da je ta pjesma bila, to je bio neki prvi nastup solistički uživo. Sve bi dala da znam. Da. Pjesma, to su svi bili ludi za E.T.-em tada. Da. I dan danas i ovoga, i kako je uvijek Ana bila ono, to pjevačica. Odmah sam se toga uvatila. A kasnije, mislim, imam ja i prve nastupe i u crkvenom zboru i prvi nastup sa bendom, koji je bio nešto presmiješno, pregenijalno. Jer su bili samo friends and family na tom nastupu i jedan prijatelj se stalno zezao, nakon svake pjesme je vikao, ne valja! A što si inače po struci? Što si završila kao srednju fakultet ili šta si po struci? Srednju sam završila špediterstvo, agencijski tehničar, pomorska škola. Jesi radila to ikada? Ne. Ne, ja sam upisala fakultet, ali te godine je krenula story Supernova. I ja sam već bila na live nastupima u tvornici.
i nisam imala kad ići na fakultet. Na koji fakultet? Viša pomorska. Tako da zapravo sam izgubila onak većinu godine i kad sam došla shvatila sam zapravo da se želim preseliti u Zagreb i baviti se sa muzikom i da jednostavno to ne ide jedno s drugim. Znači muzika je prevagnula. Ba, muzika uvijek mene odabere zbog toga što sam nekako, kad god sam nešto drugo pokušala, opet je muzika odabrala mene. Jer to je poziv, nije to samo niti hobi, niti nešto usput, niti to je jednostavno poziv, to živiš, u tome uživaš, za to si plaćen i daješ 130% od sebe uvijek. Ko smišlja tekstove za te određenu pjesmu, na primjer? Pa to ovisi, nekad sam ja, nekad je Marko, nekad su neki drugi tekstopisci. Recimo za Vučicu je pisala tekst Emilija Kokić. Nekad su dakle, ono, poznati ljudi, nekad manje poznati. Sa Rajkom Dujmićem sam također imala suradnju, to je bilo 2019. Zagrebačkom festivalu, međutim on je pisao glazbu, Tomislav Tržan je pisao tekst. I tako jednostavno, meni je najbitnije da se nađem u pjesmi, da mi se pjesma sviđa, da to mogu interpretirati, iznijeti, uvjeriti ljude u ono što pjevam. Tako da meni stvarno nije bitno ko će napraviti pjesmu, bitno mi je samo da ona ima smisla. Vrlo često se umiješam i u aranžman, jer eto, ipak mislim da pjevač mora dati neku svoju zadnji blagoslov na sve. A eto, srećom velikom uvijek sam imala suradnike koji su vrlo rado ovoga, za sve moje nekakve primjedbe i ideje prihvaćali, tako da nikad nije bilo problema. Jesi do sad imala koju, recimo, platinastu ploču ili nešto tako izdano? Mislim, u smislu koliko si ploča izdala do sad, odnosno ne ploča, nego, kako bi se sad reklo? Nosača albuma. Da, nosača albuma, da. Pa zapravo, evo, sve to skupa, izdala sam samo dva albuma, jedan za Croatia Records, jedan za Room 66 Records iz Beča. Tako da, u stvari, sad kad bi išla raditi, mislim da bi bilo materijala i za dva i pol albuma. No međutim, jednostavno ti nosači zvuka i to je toliko sad već u nekoj prošlosti. Ne znam kako to nazvat, to je sad potpuno jedna drugačija utakmica, dakle singlovi se izdaju single po single, gledaju se view-ovi na YouTube-u, gledaju se znači mreže društvene, također isto gledaju se i nastupi, a sad baš ne znam albumi, to ćemo još vidjeti kad, šta i kako, kad za to dođe vrijeme. I moraš imati povod jednostavno danas za izdati album, jer mislim da to i dalje mogu raditi samo baš izvođači koji su jako dugo na sceni, pričam ono, o ljudima, znači 90-ti, zadnje 90-ti što su ljudi baš izdavali albume, punili dvorane i tako to. A dalje nekako ta industrija nije baš nekako funkcionirala nešto pre. A kako je došlo do suradnje sa Bečom, ono što sam malo prije spomenula, da si imala suradnju sa jednom Bečkom? Da, izdavačkom kućom. Pa u principu oni su mene kontaktirali i onda su došli u Zagreb čuti mene, bend, sve uživo. I tako, jednostavno smo potpisali ugovor, dogovorili se sve što i kako i to je bilo. Bilo je jedno jako lijepo iskustvo. Jesi bila malo kao u Beču i kao
nešto vidjela u Beču ili si pa, samo da, poslovno? Da, dosta sam vremena nego turistički. Tamo, ali mislim, bila sam nešto i turistički, no međutim, većinu vremena sam bila u studiju, na probama i na nastupima, što je isto super. Imali smo par turneja po Austriji, po Njemačkoj i to je super iskustvo. Oni su band složili tamo i tako je to funkcioniralo, da sam bila malo Zagreb, malo Beč, bilo je interesantno jako. A i Beča sam dosta vidjela, Beč je prekrasan grad i rado dan danas odem tamo turistički svakako. Ja mislim da... Znači, kad si nastupala, da li imaš svoje slobodno vrijeme, ne znam, pola sata, pa obiđeš, recimo, centar tog grada, nebitno Beča ili negdje, ili baš ideš na sami nastup i drito se vratiš u svoj rodni grad. Kak tvoj nastup, recimo... A ne vratim se u svoj rodni grad, jer moj rodni grad je Split. Mislim, u Zagrebu, da. E, to mislim. Pa negdje da, negdje ne. Ovisi kako kad, ali većinom ako idem negdje dalje, onda ostanem spavati, pa ipak odem malo prošetati, vidjeti mjesto ili grad ili gdje se već nalazimo. Tako da svašta nešto doživiš. Radili smo dugo vremena sa hrvatskim MUP-om, nastupe po cijeloj Hrvatskoj. I bilo je zanimljivo kad smo sa kombijem onako vozili se po Stradunu. To znači centra. I onda izašli Finovaka i otišli u razgledavanje Dubrovnika. Mada sam Dubrovnik milijardu puta razgledala. Pogotovo zimi, jer zimi volimo otići na takve lokacije koje su ljeti prekrcane, jer te tek tad možeš doživjeti sve i vidjeti. Jesi bila na Zidinama? Da. Dubrovnik je mali, sve sam živo odišla. A i bila sam to nekoliko puta na festi Svetoga Vlaha, tako da, kao gost sa njihovim orkestrom, to je isto fenomenalno iskustvo. Ja sam bila prije par godina dok je bio onaj susret Hrvatske katoličke mladeži, pa smo zbog toga imali prilike ići na, dok smo se vraćali za Zagreb, kao besplatno smo imali ulaz s obzirom da smo kao Hrvatska katolička mladež, pa smo imali one što smo nosili oko vrata kao iskaznice, da, i s tim smo mogli ići, akreditacije, da, samo sam ja svoje izgubila, pa sam onda preko jedan naš voditelj mi je dao ovoga svećenika. Bolje rečeno, pa je on ostao bez obilaska. Tako da, ali bilo je, tad je bilo jako lijepo. Isto je bilo je dosta gužve, jer je to ipak bio susret Hrvatske katoličke mladeže, ali jako lijepo bilo je iskustvo biti u Dubrovniku i to. I nastupala sam tam dosta puta, stvarno sam dosta puno puta bila u Dubrovniku. Lijep je. Mislim da je zadnje bilo da smo imali svadbu u hotelu Excelsior prije korona, netom prije korona. Tako, pa, znači, zašto nešto. Tvoji nastupi se inače samo snimaju, znači ti svoju pjesmu snimaš u studiju ili imate određene lokacije ko neki izvođači da imaju, ne znam, uz more, uz planine, ne znam, u šumi, nebitno. A ko to snima u šumi? Pa dobro, otprilike. Znaju se ono. Pa evo, većina mojih pjesama je snimljena u studiju. I dalje nekako snimam u studiju. Znači, što se tiče audio, jeli, što se tiče samo vokala. A spot se može snimati bilo gdje, ovisno o prirodi pjesme, o scenariju, o sezoni i tako to. Može biti vani, može biti negdje interijer nekakav, tako svega čega ima. Znači, lokacija ovisi o pjesmi, samo da, riječima pjesme i tome kako, o čemu se zapravo u pjesmi radi. Tako je, o cijeloj toj atmosferi pjesme i o čemu ona govori. Da. Jesi kada nastupala na dječjim festivalima?
Na dječjim festivalima ne. Prvi glas Kaštela. Da, to je bilo jako, jako davno. I bilo nas je pet i bile smo Spice Girls. Pjevali smo If You Wanna Be My Lover. U hotelu Palace, znači to je bilo isto jedno super iskustava. Ne znam, nastupala kada je sinistom? Da. Zadnji put sam za Hrvatski pleter, za znači dane, da, Hrvatski pleter, ne mogu se sjetiti kako se to tvoje čas. Četvrti... Da, to su dani Hrvatske vojske i policije i onda jako puno izvođača nastupa. Tako da, ali nekoliko puta sam to radila. A jesi kad nastupala, mislim, ja sam dok je bio Branko Uvodić i dok je vodio u nekom našem, da li si i tad negdje možda nastupala? Lijepom našom, ne. Nisam nijednom nastupala na Lijepom našom. A imala si ženu? Pa nisam baš razmišljala o tome, Znam Branka Uvodića, znam jer je vodio neke festivale na kojem sam se ja pojavljivala, ali nisam, ne. Je se razmišljala kada tamburaški glazbe nisam? Pa ja sam nastupala puno puta na Požegi koja je biti tamburaški festival, samo ima ipak dio nekakav pop rock i estradni dio. Tamburašku pjesmu još nisam nikad razmišljala napraviti. Pa barem jedno, ne znam, ne dirajte mi ravnicu, to je barem poznato, to skoro svi imaju prijatelje. Pa mislim da nema potrebe, mislim da ima jako puno tamburaša koji će to puno bolje od mene izvesti, ne znam zašto bi ja sam trebala to. Trebala bi se malo iskušati da vidim. Šta je tebi, kakva sto pitanja, ubićete ono. A jesi... Ne, pa pitam na... zato jer ima ono, lice zvuči poznato. Žene pjevaju muške pjesme, a muški pjevaju ženske. Tvoje lice zvuči poznato, misliš? Da jesi kad... Znači to među prijeva. A jesi kad razmišljala da bi nastupala možda na Krapinskom festivalu, na Kajkavskim popevkama? Pa nisam o tome razmišljala iskreno. Nisam, ne. Pa vidiš, mi smo bili sad prije koliko mjesec. Da, ali to nisu bile Krapinske popevke, to su bili nekakav hit fest. Da, ali eto. Ne, nisam razmišljala o tome još nikako. Ne, nisam jednostavno. Mada na većini tih festivala na kojima sam bila zapravo pozvana, tako da... Nekad pozvana, nekad sam htjela ići, ali kad mi se ide, idem. Kad mi se ne ide, ne idem. Ne znam, pokušavam uvijek nekako ići na festivale gdje se neka moja pjesma uklapa nekako tu cijelu priču. Mada ni festivali više nisu što su bili, prije je to dosta bila jača, dosta su bile jače te platforme i više su imale odjeka. Danas je to možda malo manje, možda su se više svi fokusirali na nekakvu internet promociju, manje se ljudi pojavljuju na televiziji i tako dalje. Dakle, sad je nekako totalno drugo, novo doba. Digitalizacije. Da, muzička industrija jednostavno prati takve trendove i to je jednostavno tako, ta tranzicija se događa jer eto, vrijeme ide naprijed i stvari se mijenjaju. Na kraju krajeva, meni ono što je meni osobno najdraže raditi su ipak live nastupi. Neovisno da li su open air na otvorenome, u
dvoranama, da li su u salama, da li su u klubovima, da li cijeli bend, da li akustika, jednostavno uživam u kontaktu sa publikom, uživam u cijeloj toj izvedbi, načinu i to je poziv, kao što sam rekla. Isto kao što je poziv otići u svećenike, otići u časne i ne znam ni ja šta, to je tako jednostavno. I mislim da to odabere tebe. Jer jedna stvar je baviti se glazbom iz hobija, iz toga što te to opušta, smiruje tamo vamo, a drugo je stvarno imati karijeru i živjeti od toga. I na neki način shvatit će me kolege da je nama glazba i majka i otac i dijete i muž i sve živo. Bez obzira imali to ili nemali, ali bez glazbe se jednostavno ne može. I samo da vam kažem, tu nema penzije. Dakle, pjeva se, svira se, god se može. Znači, ne dok god se može, nego dok god se živi. Dobro, samo stariji pjevači više kotiraju, recimo, kao jedan Martiniša Kovač, pa... E sad ću to naći ovako, vrlo, vrlo kratko, da skratimo priču. Nekada su se, znači, radile, stvarale su se nove vrijednosti. Od 90-ih jednostavno niko ne stvara nove vrijednosti u pogledu glazbene industrije. I zato je to tako. Zato imamo samo starije ili stare zvijezde. Pričamo XU ili OK, zadnje 90-ih što su ljudi baš stekli veliku popularnost. A ovo sve nadalje, čak i ta cijela story Supernova i ta cijela fama oko nas i dan danas se pamti, ali jednostavno mi smo već bili ušli u tu priču gdje je industrija malo bila lagano već na zalasku. Vrlo jednostavno. Dobro, story Supernova, ja znam koliko bi ja mogu imati, jedno 15 godina. Onda sam ja bio ono prijelaz iz osnovne u srednju. Da li taj story Supernova, da li je ona davala nekakvu garanciju za tržištem pjevača? Da ne, sam... ne. To televizije kao... to ne rade, znači ti imaš promociju, ti se možeš ispromovirat live nastupima, non stop si na televiziji, reklamiraju te, simo tamo ljudi glasaju za tebe. Ali nakon što se svjetla pogase, sam si svoj majstor. Jednostavno, to je tako. Televizija je nešto sasvim drugo od izdavačke i produkcijske kuće. To vam mora biti jasno. To su kruške i jabuke. Jel? Aha, znači ja tako. Ću uvijek biti zahvalna na toj cijeloj promociji Nove TV, na svemu, jer jednostavno nikad ne bi imala novaca za platiti toliko, biti, ajmo reći, u fokusu toliko dugo. Niko od nas sa story Supernove. Tako da to je nešto što je nama poklonjeno. I nakon toga su neke druge firme to trebale preuzeti, prepoznati, preuzeti, raditi i tako dalje. Mislim da se moj prvi album sa Croatian Records dosta dobro je to sve skupa prošlo. I u biti to je to, ali ništa jednostavno ne možeš očekivati. Danas izvođači većinom sami u sebe ulažu, to nekada nije bilo tako, tako da dosta je to teško na taj način, jel? Postati velika zvijezda u smislu biti zvijezda ko Parni Valjak ili ko, ne znam, Nina Badrić ili... Vrlo je to teško, jel? Za to ti treba tim, trebaju ljudi, treba neko ko uloži u tebe i tako, svašta nešto. Ali nema veze, danas je jednostavno situacija takva, morate razumjeti da dakle, manje više profići su otišli u svadbe. I ako imaš svaki vikend gažu, znači da si top.
i ako od toga može živjeti, znači da to je jednostavno ono što znači uspjeh trenutno kod nas. Znači... A sve ovo drugo je ovaj, nešto malo drugačije. Da li je to naš uput koja ima svoju nekakvu priču gdje je kroz te svatove i kroz televiziju stvorila brand, ima čitav svoj merchandise, ima ovaj, društvene mreže, stranice koje jako puno ljudi prati, na televiziji je brand sam za sebe, reklame, ta ovo ono. Veliki rad i trud je u to uložen. Ja zapravo mislim da svatko ko je uspio na ovaj ili onaj način zaslužuje zlatnu medalju, jer to stvarno, stvarno nije lak posao, kako znači, god okreš, pogotovo danas u ovim situacijama. Ja? Znači ti različite emisije, super talenti, to su zapravo emisije koje samo na neki način naprave puš. A da, ovoga, tako je, koje te stave onda se sam moraš na tržište gurati. Zapravo. Da, onda se sam moraš gurati. Tako je. Stavite na tržište, daju ti šansu i onda dalje ovisi o tebi puno toga sad, što ćeš ti odabrati. To je ko recimo autoprovana, kako uđeš, tako izađeš. Nije baš to tako, mislim, uđeš nepoznat, izađeš poznat, ipak te... Dobro, da. Ali nisu baš neke, kako bi se to rekao, velika neka... Broj Titanic da te malo više pogure. A za, zbog mislim da jednostavno ljudi su, nema više ni takvoga menadžmenta, nema više ni takve produkcije, jednostavno nema. Zašto i kako, nemojte pitati mene, pitajte stručnjake s tog područja. Ja samo kažem ono što ja vidim kako je, jel? Dobro, za sami kraj, kaj tebi, kakva je budućnost? Pa, se vidiš? Ne bude li korone, budućnost je vrlo svjetla. Samo da ne bude više lockdowna i pandemija svjetskih i potresa i sve će biti super. Vjerujte mi, sve. Sve se može. Kako si preživjela ove zagrebačke potrese? Pa pet potrese. Vrlo stresno. Vrlo stresno i čitav taj period te korone i tog nenastupanja i lockdowna, to je sve skupa. Za mene koja sam dosta društvena osoba i koja je navikla stalno biti u movingu, to je priličan šok bio. Opet s druge strane, puno smo bili po prirodi, puno smo šetali, moj pas je bio najsretniji na svijetu jer sam nastupila. Da, di ti je? Trenutno je kod rodice. Znači, vajno tu ne bi. Dobro, dajmo se reci stvar sa live-ovima dok je bio lockdown, jeste možda sa bandom radila live-ove, pa onda se spojite četiri sliku u jednu ili... Pa da jesmo, vidjeli biste na Facebooku, na YouTubeu i tako to. Znači, međutim, nismo. Ne, nismo. Dobro, gledaj. Lockdown je trajao nekih mjesec dana. Ja sam snimala ovoga sa svojim psom duete po kući. Jer ona je pjevačica isto kao ja. U svakom slučaju, kažeš, lockdown je trajao, nije baš trajao mjesec dana, imali smo dva lockdowna. Ne mogu se sad točno sjetiti koliko je koji, ali bilo je sigurno neka 2-3 mjeseca sve ukupno baš totalnog lockdowna. A nastupi su bili zabranjeni sve skupa u te dvije i nešto godine, neki godinu dana čisto da nisi mogao nastupati nigdje praktički. I onda se te počelo otvarati manje pozornice, akustike. Tek onda neke malo veće, a koncerti su se zadnji, dvorane, klubovi i ostalo. Kako si preživjela lockdown? Ja znam kad se počelo sve jedan put zatvarati, otvarati, znači meni je to bio veliki šok.
radi trgovina. Vidim nakon, ne znam, 3 tjedna tramvajda vozi autobus. Dobro, vozili su autobusi, ali to su bili za one koji su imali propusnice. Ali tramvaj... Ne znam, ja sam se puno vozikala autom jer nije bilo prometa, a s autom si mogu gdje si htio i benzin je bio i jeftin, tako da vozala sam se svugdje. Bilo mi je to terapija. Jesi možda imala puno zaostataka kad ste se ti sa bendom našla ili ste, kak ste to uopće... Pa to je jedan čitav cirkus bio gdje su onda sve te gaže koje su bile dogovorene su prebacivane, a već su dolazile i nove, tako da je dosta bilo kaotično. Ali sve smo odradili, sve smo to posložili, sve se može kad se hoće. Gordana, ti imaš svojih 5 minuta, završi intervju. Hvala ti na intervju. Evo, dragi naši, to je bio intervju sa Eminom Arapović i dalje nas pratite. Lajkajte, šerajte, dijelite naše videe i dalje, evo, na društvenim mrežama nas pratite, na Facebooku, na... Ja, da, preko smo ovima. Dobro, to ti sve na Instagramu. Instagramu, da, preko Instagrama, službenog Instagrama. Gordana Donja Povlaka i Donja Povlaka Dražen. Evo, ukratko, to je to. I gledajte nas u sljedećem videu. Pa, pa.